Nije im lako, svi dobro znaju da su Ana Ćuričić i Zorica Marković najbolje prijateljice u Zadruzi. Ipak njihovi drugarski odnosi ne cvetaju baš najbolje u posljednje vrijeme i te su se ovog jutra žestoko zakačere, a ne završalo u suzama. Neverovatno, ali ukidač za iskazivanje međusobnih netrpeljivosti bio i upaljač. Naime, Ana je napustila emisiju pitanje novinara kako bi pripalila cigaru. Od svoje drugarice Zoki zatražila je upaljač koja je bacila upaljač kao da je posljednji kuće na ulici. Ana je bila u šoku, a vrlo brzo se i rasplakala. Nije mi dobro, rekla sam ti, kazala Zorica. To se kaže kulturno i lepo, bacila si mi upaljač, rekla je Ana. Ja sam ti dalje dala upaljač, ti kažeš što je moj upaljač, kazala Zorica. Ne problema, sve mi je jasno, rekla je Ana.